Dobrodošli. Ajmo polako da odradimo jedne vježbe samo za gornji dio, do gornji dio kičme, vrat i vid. Ovo je kratki program da vas pripremim da nešto počnete da radite. Jako je bitno da ustalite vježbe bar svaki drugi dan. Najbolje bilo svaki dan, da radite nešto za sebe. A sljedeće vježbe ćemo proširiti na srednji dio kičme, kavični dio kičme, vježbe za noge, ruke i onda opuštanje. To je u cjelovitom programu bit će onda taj dodatak koji će biti u sljedećem našem radu, pa ćemo to sve uraditi. Za sad je ovo za početak dovoljno i vi bit ćete prezadovoljni ako svaki dan to budete raditi. Prvo idemo da izmasiramo tačke. Idemo masaža trećeg oka. Ajmo. Sastavimo kaži prste, stavimo između obrva i masiramo kružno u jednom smjeru. Usmjerimo svijest tačno ispod prsta. Osjetimo polako šta se dešava dok to radimo. Ajmo. Usmjerimo pažnju ispod prsta i ovaj tačka jako bitna za stabilnost čovjeka, tu je i treće oko, a ona je bitna za sinuse i stabilnost čovjeka, da čovjek se ne može lako razočarati, jer sva razočarenja počinju odavde. I tako da će ova tačka stabilizovati čovjeka u smislu da neće reagovati na spolni svijet, da bude razočaran. A sad pređimo na oko nosnica tačke. Dakle, kad masiramo oko nosnica, uvijek pređimo malo i preko nosnica. I ova tačka posebno otvara tok vazduha do naših pluća. Primijećete kad dobro uradimo vježbe, kako je strujanje vazduha puno lakši kroz naše nosnice. Idemo i u drugom smjeru. Ajmo i u drugom smjeru. Sva pažnja ispod prsta. I to radimo polako. Idemo ispod nosa, sastavimo kaži prste. I polako pritisnemo usmjerenu pažnju ispod prsta i fino, koliko je ugodno nama, toliko masiramo u jednom smjeru, lagano, i stalno smo svjesni šta se dešava ispod prsta. Nakon 5-6 puta, isključivo za pluća. To je jako bitno za pluća. Onda idemo i u drugom smjeru, i u drugom smjeru. Kad prsti rade zajedno, tad se aktivira centralni nervni sistem. Zato idemo sa oba kaži prsta istovremeno. Sad idemo tačku ispod usne donje. Kad masiramo ovu tačku, tad usmjerenu pažnju ispod prsta, ali primjećemo da nam se stvara ispod jezika kao pljuvačka. To nije pljuvačka, to je soma. To je fluid koji povezuje sve naše nivoje. I tu somu, tu pljuvačku treba da popijemo. I to je jako bitna tačka za duhovno uzdizanje. Mi idemo i u drugom smjeru. Jer zato se nitroglicerin daje ljudima kad imaju problema sa srcem. Zato što ispod jezika sve jedan nivo čovjekovog postojanja se tu manifestuje i tu doživljava promjene. Zato se i pilulice homeopatske stavljaju ispod jezika. Idemo sada slijepouknice. Kad masiramo slijepouknice, dozvolimo sebi da krenemo od početka i možemo proširiti skroz do uha. Dakle, slijepouknice, to je naš probavni sistem. Sav probavni sistem nalazi se na slijepouknicama. Kad god imamo problema sa probavom, dobro izmasiramo slijepouknice. Kružnim pokretima i u drugom smjeru. I postanemo svjesni šta radimo za sebe. Osjetimo taj dodir prsta, osjetimo tu promjenu unutar sebe i uključimo radost u to. Idemo tačka od zada gdje se sastaje kičma sa glavom, tačno iznad vrata. Dakle, kružnim pokretima sastavimo prste i masiramo u jednom smjeru, dakle, i u drugom smjeru. Ova tačka će nam poboljšati našu ravnotežu. Zato dobro izmasirajmo tu. Tu se nalazi centar ravnoteže koji je povezan i sa ušima. I dobro izmasiramo te tačke. Dobro izmasiramo. Ajmo i u drugom smjeru uraditi to dobro. S
Sljedeće taske su dva udubljenja oko vratne kihne. To su ova dva udubljenja ovdje. Stavimo svoje palčeve, dakle stavimo palčeve i masiramo oko vratne kihne. Tu prolaze karotide, tu prolaze, ukrštaju se dakle ovdje svi nervni cert i karotide i to kad budemo masirali uvijek ćemo biti, imati prokrvljenost u mozgu. Te ćemo zaštiti, dobro izmasiramo i u drugom smjeru. Sad prelazimo na kost koja spaja vrat i glavu. Dakle, od uha skroz prema sredini glave, palčevima. Dobro pritisnimo i masiramo kost koja spaja vrat i glavu. Dok to masiramo, ako se pojavi neke bolne tačke tu, te bolne tačke pokazuju nam da imamo neke poremećaje, slobodno ih masiramo sve dotle dok potpuno bolne nestane. Te taske su vezane za naše glavobolje, za uglavnom probleme glave. I dobro izmasirajmo, dakle, dobro izmasirajmo kost lobanje. Dobro izmasirajmo kost od uha skroz prema nazad. Sad idemo taske ispred uha. Dakle, gdje se spajaju donja i gornja vilica. Kad vidimo, ove takske su bitne protiv svih virusnih oboljenja. Dobro masiramo te takske, dobro masiramo, dobro masiramo, postavimo svjesni toga. Idemo i u drugom smjeru. Sad jedan vrlo interesantan program, a to je program masaže ušiju. Na ušima se nalazi sve jedna taška našeg tijela. Sad uhvatimo dobro svoje uši i što više pokrupajmo gore, dole, gore, dole, gore, dole, gore, dole. Pa onda idemo u krug, u krug, u krug, u krug, u drugom smjeru, u krug, u krug, u krug, u krug. Izvucimo uši, izvucimo, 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 izvucimo. A sad pritisnimo dobro uši, potpuno pritisnimo i onda izvucimo vakum. Ponovo pritisnimo, dobro pritisnimo, izvucimo vakum. Ajmo još jednom, iscrljajmo i pritisnimo, izvucimo vakum. A sad pritišćemo uši i sa zijevanjem pravimo pritisak iznutra ušima. Što više, ponovo zijevanjem i pustimo. Isto to radimo simulacijom gutanja. Pritisnimo uši simulacijom gutanja, iznutra pravimo pritisak ušima. I pustimo. Sad idemo masaže tačaka ivica kosti okne duplje. Ne diramo okne, samo masiramo ivicu kosti okne duplje. Ivica skroz okolo, i donja i gornja, skroz okolo. Masiramo ivicu kosti okne duplje. Skroz okolo. A okne ne diramo. I ovdje ako se pojavi bilo kakav bol, slobodno ga masiramo dok ne prođe. Dakle, i tu ćemo poboljšati naš vid. To su jako bitne takske za vid. Tu radimo koliko nam prija. Idemo onda na masažu takske u uglom okiju. Za suzne žlijezde. Dobro, pritisnemo i izmasirajmo te takske. I u drugom smjeru. I sad ćemo masirati, kad to završimo, na kraju obrva, kost obrve na kraju, tu imaju mala zadebljanja, to su takske mladosti, to treba dobro da masiramo, jer ako to raste, onda naša starost je ubrzana. Zato masiramo posebno kost obrve, a ne smeta da nam izmasirate cijelu obrvu, a posebno kraj obrve. I onda prođimo prstima do tjemena kroz svoju kosu. Ovo je jako bitno za naš vid. Dobro izmasiramo
Dakle, do polovine glave prođimo prstima tu. I pohvalimo se da smo nešto lijepo uradili. Fino umijemo lice gore i nježno se pohvalimo da smo nešto lijepo uradili. Odlično. Sad idemo vježbe za oči. Vježbe za oči radimo otvorenih očiju. Prvo vježba tik-tak se zove. Idemo lijevo-desno i trepćemo. Ajme. Glava koliko može nek bude mirna. Ako se malo i pokrene, nije ništa strašno. Samo lijevo-desno i trepćemo. Vježba tik-tak. Dakle, vježbamo svoje oči. Jer jako malo pažnje posvećujemo očima, a stalno ih koristimo. Sa ovim ćemo pomoći sebi da naše oči budu vitalne. Otvorenih očiju. A sad idemo, oči zavrćemo gore kao da ćemo pogledati u mozak i dole kao da ćemo pogledati u grlo. Ajmo. Što više prema gore pogledamo, onda prema dole. Ajmo. Što više prema gore, a onda dole. Zavrnemo što više gore, dole. I nastavimo to još nekoliko puta. Dakle. Sad imamo očima krugove prema. Ajmo polako. Pokušajmo da koliko možemo kružimo, da u svakom položaju očiju pratimo svoje vidno polje. Kao da gledamo kazaljke sata. Ajmo. Ali koji brzo se kreću. Ako dođe do malog kretanja glavom, ništa strašno. Tako je bitno da nam je pažnja samo na očima i na vidnom polju. Ajmo krugove u drugom smjeru. Sad idemo leptir masno. Šta je leptir masno? Pogledamo dole, gore, onda dole, gore. I nastavljamo tako, po dijagonalama. Dakle, dole, gore, dole, gore. I nastavljamo dole, gore, dole, gore. I nastavljamo i dalje. Po dijagonalama. U drugom smjeru. Sad idemo horizontalne osmice očima pravimo. Dakle, horizontalne osmice, samo očima. Pravimo horizontalne osmice. Idemo i kontra horizontalne osmice, u kontra smjer. Sad idemo vertikalne osmice. Dakle, vertikalne osmice. I u drugom smjeru. Dobro, zagrijemo svoje dlanove. Sljedeća vježba zove se palmik. Jako je bitna za naš vid. I kad god smo umorni, napravimo ovu vježbu. Dobro, zagrijemo svoje dlanove. Uspostavimo ravnotežu energija. Ukrstimo naše prste. Pokrijemo blago naše oči. Ne pritišćemo oči, potpuno zatvorimo oči i onda osjetimo taj mrak u dubini naših očiju i osjetimo kako toplota iz naših dlanova prodire u očne duplje, kako grije naše oči i potpuno ih obnavlja.
Osjetimo tu toplinu u okvima i radujemo se sada. Ostanemo zatvorenih okviju 1-30 do 4 sekundi, a kad smo umorni, na poslu radimo na računaru, uradimo to minut vremena, vidjet ćemo koliko će puno bolje naš okvir poslije da funkcioniše. Odlično, spustimo ruke dole, idemo sad vježbe za naš vrat. Ajmo, gusan kristi perje. Dodirnimo vratom prsa i kliznimo prema dole. Naša se pažnja nalazi na sastavu glave i vrata. Uživajmo u tom da radimo nešto samo za sebe. Stalno je pažnja na sastavu glave i vrata. Pokušajmo da kad god radimo, da što više bradom dodirnimo prsa, pinaste vrat, dodirnimo prsa i kliznimo prema dole. Ajmo. Tajna. Gusan kristi perje. Kad odete u prirodu, pogledajte kako gusani kriste perje. Nas, ti samo radi. Gusan kristi perje. Ajmo. Stalno, najvažnije je da bradom dodirnu prsa i kliznemo prema dole. Ali naša pažnja se nalazi na sastavu glave i vrata. Pokušajmo da to osjetimo i vidit ćemo šta to znači. U početku nemojmo pretjerivati, jer te mišiće nismo pokretali i onda može doći do bolova, ali ti bolovi će proći. I zato krećemo subjeko od jedne strane i pomalo svaki detalj, kao da imate svaki put novo mjesto za pokretanje. Čistimo perje, gusan čisti perje. Uživajmo u tom i ne zaboravimo da vježbu svaki put sami treba da usavršavamo. Ajmo, jer mi najbolje poznamo svoje tijelo, i vidjet ćemo iz dana u dan kako je to sve ljepše i ljepše. Ajmo. I opustimo glavu lijevo desno, opustimo glavu. Sad idemo čuran pjeva, nećemo pjevati. Dislokacija vrata, samo isturimo vrat naprijed, pustimo. Ponovo isturimo, pustimo. Ponovo isturimo, pustimo. Još jednom tu radimo, opustimo glavu lijevo, opustimo. Zabacimo glavu pod kornjače. Maksimalno zategnu mišiće naprijed na vratu. Uđimo sa pažnjom u napete mišiće, a onda pokušajmo da istegnemo još malo. Sva je pažnja naprijed na vratu u napetim mišićima. Istegnemo još malo, istegnemo još malo, istegnemo još malo, istegnemo još malo, još malo i lagano se vratimo nazad. Lagano, lagano. I opustimo glavu, opustimo glavu, opustimo glavu. Spustimo desno uho na desno rame. Maksimalno zategnemo mišiće na lijevoj strani vrata. Uđemo sa pažnjom u napete mišiće, pa istegnemo još malo. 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 I lagano vratimo glavu nazad i opustimo glavu. Opustimo glavu. Spustimo lijevo uho na lijevo rame. Maksimalno zategnemo mišiće na desnoj strani vrata. Uđemo sa pažnjom u napete mišiće, pa istegnemo još malo. Još malo, slušajmo svoje tijelo, poštujmo granicu, još malo, još malo. I kad smo sa svješću na mjestu napetosti, primjet ćemo kako možemo uvijek više, uvijek više, uvijek više, uvijek. I lagano vratimo glavu nazad i opustimo glavu, opustimo glavu, opustimo glavu. Idemo lagano krugove. Ajmo, pokušajmo glavom polako da se krećemo. Od jedne strane ka druge, naprijed, nazad, dakle kružimo. Sva nam je pažnja u našem vratu. Dakle, bilo kako krskanje, skripanje, bilo što da osjećate, radujte se tome. Primjećite jednog dana da sve je nestalo. Samo klizi vrat. Nestaje i problemi sa vratom, bilo kakvi, da imate bilo kakvi problema, zadebljanje iza vrata, bilo kakvi poremećaji, bilo kakvi hiperostoza na vratu, sve mora da polako vremenom nestane. Samo trebate biti uporni i lagano raditi. Kad idemo glavom prema dole, izdišemo, a prema gore udišemo. I stalno ne pazimo u našem vratu. Ajmo u drugom smjeru. I dalje prema dole izdišemo, a prema gore udišemo. I sami svoje granice proširujemo. Dakle, osjetimo kako svaki put možemo sve bolje i bolje
kako su vježbe sve lakše i lakše i uživajmo u tom da sami sebe vodimo, sami sebe stimulišemo i sami sebe kontrolišemo. Dakle, to je prelijepo kako osjećamo, kako naše tijelo iz dana u dan postaje sve fleksibilnije, sve zadovoljniji smo u tijelu i nestaju bilo kakvi poremećaji u našem skeletu i našoj kičmi. Radujemo se tome do kraja. I uvijek zatvornih očiju. Zašto? Naša svijest ne može se usmjeriti u naše tijelo ako gledamo sa okma prema vani. Opustimo glavu, opustimo glavu, opustimo. Idemo vježba sove. Ramena su mirna. Pogled, glava i pokušavamo pogledom. Uvučemo glavu prema nazad još malo, još malo zategnemo, još malo, još malo, još malo. Još malo i lagano vratimo glavu pa pogled, opustimo glavu, opustimo. Idemo na drugu stranu sova, pogled, glava. Opet pogledom zatezom glavu prema nazad, još malo, još malo, još malo. Uvijek dijelić milimetra, još malo, još malo, još malo. I lagano vratimo glavu, opustimo glavu, opustimo glavu, opustimo glavu. Sljedeće vježbe zovu se cuke. To su vježbe kako se cuko kludi nekom. Pomjeranje, dakle, rotacija oko ove osi. Ajmo, u osnovni pogled, u jednu stranu brada, u drugu teme, a onda zategnimo bradu više, zategnimo, zategnimo, zategnimo. Idemo u drugu stranu, ajmo, opet u jednu bradu, u drugu teme, zategnimo, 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 zategnimo i opustimo glavu. Opustimo, opustimo. Idemo u gusana i tu pravimo cuk, opet u jednu stranu brada, u drugu teme, zategnimo, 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 ajmo u drugu stranu, zategnimo, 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 zategnimo i opustimo glavu, opustimo glavu, opustimo. Zabacimo glavu pod ove kornjače i tu idemo cuku, opet u jednu stranu brada, u drugu teme, zategnimo, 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 idemo i u drugu stranu, zategnimo, zategnimo, zategnimo. I opustimo glavu, opustimo glavu, opustimo. Isto to radimo s ovim. Pogled, glava, onda idemo bradom prema ramenu, prema ramenu, prema ramenu, od ramena, od ramena, od ramena. I lagano vratimo glavu, opustimo glavu, opustimo. Na drugu stranu s ovim. Pogled, glava, opet bradom prema ramenu, prema ramenu, prema ramenu. Idemo od ramena, od ramena, od ramena. I lagano vratim glavu, opustim glavu, opustim glavu. Ramena su mirna, vrate mi opruga. Sabimo vratne pršine. Izvucimo vratne pršine, što više gore, izvucimo, izvucimo, izvucimo. Ponovo sabimo vratne pršine. Izvucimo, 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 izvucimo. Ponovo sabimo vratne pršine. Izvucimo gore, izvucimo, izvucimo. I još jednom tu radim. Izvucimo, izvucimo. Krestita. Mi smo zagrali svoj vrat. Idemo gori dio kičme. Tijelo je pravno, brada na prsima. Ajmo vježba, ježba. Ramena su, dakle, brada na prsima. U ramenima uvrćemo ruke i povlačimo prema dole. Ajmo. Dakle, ajmo. Sva nam je pažnja u gornjem dijelu kičme. Dakle, naša pažnja se nalazi samo na prštenova gornjeg dijelu kičme. Samo na prštenova gornjeg dijelu kičme. Usmjerimo pažnju u gornji dio kičme i osjetimo kako se svaki pršten kičme pokreće. Dakle, razlika između joge i gimnastike, što joga dovodi svijest tačno na mjesto pokreta i čovjek postaje sve svjesniji, svjesniji svog dijelova tijela. Dakle, svoje uvom polode, dakle, pokreti kihne koji se pršljeni pokreću ovdje, nastavljaju, pokreću i pogledaju, ajmo, ovdje se, sva pažnja je tu, brada na pršljima i svi pršljeni ovdje moraju se pokrenuti. I onda treba što više nastoje da se ovdje uvrne i pusti. Uvrne i pusti. Sami sebi pomozite, uvrnute i pustite. Još jače uvrnemo i pustite. I osjetimo kako to radi. Dakle, ovo je nešto najbitnije jer 99% žena imaju ovdje, ove, zbog položaja, za profesionalnog položaja, ovdje za debljanja velika i ovo će potpuno ukloniti to za debljanje za 3 do 6 mjeseci. Ajmo, još malo.
Još malo. Još malo. I sad opustimo ramena gore-dole, ramena gore-dole. Uhvatimo ruke od zada, zabacimo glavu nazad i vučemo rukama prema nazad i glavom tijelu. Sad otvaramo prstenu kikme iznutra. Usmjenu pažnju na kikmu iznutra i zategnimo ruke dole. Zategnimo, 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 zategnimo. Stalno je pažnja na kikmu iznutra. Zategnimo, zategnimo. I polako se vratimo i opustimo se. Opustimo se. Spustimo desno uho na desno rame, podignu lijevo. Ajmo, pokrenimo, pokrenimo, pokrenimo da otvorimo prsne kikme sa strane. Ajmo, usmjenu pažnju na kikmu iznutra sa lijeve strane. Pokrenimo, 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 pokrenimo. I opustimo se, opustimo. Spustimo lijevo uho na lijevo rame, sad idemo desno rame. Podignimo, pokrenimo, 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 pokrenimo. Pokren, sva nam je pažnja na kikmi sa desne strane. Osjetimo dubinu kikme i pokretanje prstenova. I opustimo se, opustimo se. Sljedeća vježba je jako bitna za mnogo stvari, zove se lokomotivca. Povucimo ruke naprijed, pritisnemo brad na prsa i izdahnimo. Idemo nazad, sabijemo lopatce i glavu nazad. Što više sabijemo nazad i možemo da usne pomirimo prema gore, da zategnemo ovaj dio. Još to. I sad od ozgo idemo da izdahnemo, zategnemo, pritisnemo štitnu, osjetimo pritisak u štitnoj, stopo ruke što više i sad lagano udahnimo nazad, sabimo lopatce, udahnimo glavu nazad i usnama, prebacimo usnu preko gornju, povucimo ove mišiće, sabimo, ponovo od ozgo izdahnimo, izdahnimo, pritisnemo štitnu, osjetimo pritisak u štitnoj, nazad udahnimo, sabijemo lopatce glavne, usnama pomjerimo, gore zategnimo, osjetimo koliko smo otvorili sve, ponovo dozgo izdahnimo, pritisnemo štitnu, osjetimo toplotu štitnu, idemo kontra, ajmo gore, udahnimo, sabijemo lopatce glavne, što više udahnimo i pokušajmo malo usnama, da zategnemo ove mišiće prema gore i ponovo idemo od ozgo prema dole, prema dole, ajmo, izdahnimo, ja sam kontra, ajmo ponovo gore, udahnimo, sabijemo lopatce glavne, od ozgo izdahnimo, pritisnemo štitno, osim to prosto štitno, ajmo gore, udahnimo, sabijemo lopatce glavne, što više, ajmo usne, zategnimo gore, ponovo od ozgo izdahnimo, pritisnemo štitno, ajmo gore, udahnimo, sabijemo lopatce glavne, zategnimo gore usnama mišiće na vratu i od ozdo izdahnimo, provučimo i pritisnemo štitno i opustimo se, opustimo se, opustimo se. Idemo, torzija samo gornjeg dijela kikme, srednji miruj. Pogled, glava i ramena. Kratkim pokretima pokušajmo da dovedemo pažnju na mjesto uvrtanja kikme takno ispod lopatica. Ovdje obratimo pažnju da se ne desi da ovo uradimo. Ne, onda nećemo to osjetiti. Prešli smo na srednji dio. Samo gornji dio. Takno samo gornji da osjetimo uvrtanje ispod lopatica. Ispod lopatica. Idemo na drugu stranu, pogled, glava i gornji dio kikme. Opet kratkim pokretima pokušajmo da dovedemo pažnju na mjesto uvrtanja kikme takno ispod lopatica. Osjetimo kako se kikma uvrće takno ispod lopatica. Srednji dio ne diramo, to ćemo poslije. I polako vratimo ramena, glavu i opustimo se, opustimo se, opustimo se. Ostala nam još opruga. Uvucimo sve unutra i razvucimo oprugu, razvucimo oprugu, razvucimo oprugu. Ponovo vucimo unutra, razvucimo oprugu, razvucimo oprugu. Ponovo vucimo unutra, razvucimo oprugu, razvucimo. Još jednom to uradimo. Čestitam, mi smo zagrijali gornji dio kikme. Pošto sad radimo skraćeni program, samo ćemo uraditi vježbe za cijelu kikmu. Ajmo, ajmo, ajmo polako, skijaški stoj, idemo. Karlica naprijed, glava dole, uvrnimo sve, povučimo dole, izdahnimo, ponovo udahnimo. Karlica nazad, ponovo izdahnimo, udahnimo. Cijelu kikmu otvorimo, ajmo, izdahnimo, udahnimo, izdahnimo, udahnimo, izdahnimo,
udahnimo. Hod karlicom, naprijed, izdisaj, nazad, udisaj, naprijed, izdisaj, nazad, udisaj, naprijed, izdisaj, nazad, udisaj. I još jednom to uradimo. I onda čuknimo, stavimo ruke ispod nogu i pokušajmo da se polako podignemo gore, da glavom gledamo kroz noge prema nebu. I polako se opustimo. Opustimo se. Ovo bi bilo za danas, za kratke vježbe, a kasnije ćemo nastaviti sljedeći program. Hvala vam, uživajte dalje u svemu. Sve najbolje.